Sveučilište u Dubrovniku je javno sveučilište koje je organizirano po odjelskom načelu. Naši studiji se izvode na 6 odjela sa sveučilišnim studijima i na jednom odjelu sa stručnim studijima. Evo, trenutno se nalazimo na smotri sveučilišta u Zagrebu, pa nas možete posjetiti i na našem izložbenom prostoru. Ono što je bitno za napomenuti za sve zainteresirane buduće studente je to da mi potražujemo B razinu državne mature za sve naše studije, ne tražimo izborne kolegije i dodatne provjere tražimo samo na 2 studije. Naši studiji su besplatni za sve redovite studente. Studiji su organizirani na odjelu za ekonomiju i poslovnu ekonomiju, na pomorskom odjelu, na odjelu za elektrotehniku i računarstvo, na odjelu za komunikologiju, odjelu za akvakulturu, odjelu za umjetnost i restauraciju, te na odjelu za stručne studije. Svakako bi istaknula prednost studiranja u Dubrovniku iz razloga što za vrijeme studija možete sudjelovati u Erasmus programu mobilnosti. Imamo potpisane ugovore sa dosta sveučilišta i fakulteta u Europi i Erasmus program mobilnosti nam je dosta popularan.